Tema Međunarodnog tjedna arhiva je ove godine takozvana arhitektura, jako domišljato, a mi u Državnom arhivu u Rijeci možemo reći da se možemo baš ponositi sa korpusom naše arhitektonske dokumentacije koja je nastala u periodu tamo od sredine 19. stoljeća. Ono što je zapravo zgrada nije samo arhitektura, nije samo kamen, cigla i kupola. Zgrada kazališta je samo po sebi arhiv. Ona čuva sva ona sjećanja na sve predstave. Htjela bi i zahvaliti ravnatelju Državnog arhiva koji nas je pozvao i dao nam mogućnost da kroz ovaj projekt, ovu jednu značajnu obljetnicu, prezentiramo našu muzejsku građu. Veseli me vidjeti da na jednom mjestu svjedočimo suradnji Državnog arhiva, našeg županijskog muzeja i Gradskog Hrvatskog narodnog kazališta. Zaista je to jedna lijepa prilika u kojoj se prvenstveno našim građanima na uvid daje građa o samoj zgradi, o arhitekturi predivnog simbola našeg grada Rijeke. Pozvati profesoricu Nanu Palinić da nam održi svoje predavanje o povijesti izgradnje Hrvatskog narodnog kazališta u Rijeci. Današnje predavanje biti će posvećeno našem općinskom kazalištu, a danas kazalištu Ivana plemenitog Zajca. Vjerovatno u povijesti našega grada nije nikad bila neka zgrada toliko u žiži interesa javnosti i sa tolikom pažnjom praćena njena izgradnja kao što je to bila zgrada našega kazališta. Molim vas da pređemo svi u ovu susjednu dvoranu gdje nam je zapravo izložba, a gdje će nam također Kristina Kolar i Valentin Egel izvesti ariju